Demokracija je skup pravila i procedura i ako želite da se točka dnevnog reda uvrsti na plenarnu sjednicu, onda pokušavate naći kompromis koji je sukladno poslovniku i pravilima Hrvatskog sabora, osobito ako imate i izvješće odbora za Ustav i ako imate, da tako kažemo, neki signal u input od predsjednika sabora koji zapravo je shvatio da tu raspravu mora staviti na plenarnu sjednicu, što su mi od prvog trenutka tražili, jer mislim da je pitanje ilegalne migracije, samih migracija, da postoje jedno od krucijalnih pitanja u današnje vrijeme, osobito u trenutku i djelomične suspenzije Schengena, osobito u trenutku kada preko 40.000 ilegalnih migranata je ušlo u Hrvatsku i to definitivno postaje tema koja zaslužuje raspravu na plenarnoj sjednici. I još jedno pitanje vezano za ovaj slučaj, kako vi doživljavate ovu priču o narodnim stražama? Mislim da to... Ali znate šta? Moje pitanje je, tko će biti odgovoran ako nekog ubije? To sam jučer komentirao, dakle to se ne radi. Hrvatska je demokratska zemlja, dakle policija u svakoj demokratskoj državi vam osigurava mir, osigurava red, i dakle tu trebamo ostati. Dakle, nemamo biti sad onako preveliki, da tako kažemo, populisti i pozivati na nešto što je protivno, dakle, svemu. Ono. Da se jučer zamolilo ono, i političare da ajmo ove smjerimo tenzije, generalno, to se ne radi. Hvala. Čekajte, kam da idem? Jedna tema, gdje ste svojedobno potpredsjednik sabora, je li po vašem mišljenju gospodine Reiner u srijedu izgubio konce i nije vodio konce? Ne, mislim da je on pogriješio u vođenju sjednice. Dakle, opet vam kažem, morate koji put biti malo popustljivi, morate vidjeti što je najbolje u tom trenutku na sjednicu. Treba li odstupiti Reiner ako se potvrdi da je ignorirao semafor? Pa to će odlučiti kao što Hrvatska odlučuje jedan čovjek, a to je Andrej Plenković. Hvala.